Pozdrav svima i danas radimo jedan Photoshop tutorial kako napraviti svoj logo. Ako ne znate šta je logo, logo je ova mala sličica ovdje. Nju možete koristiti na raznim forumima i također na YouTube-u. I prvo što želim uraditi jeste da skinem sebi neku lijepu pozadinu. To ću raditi kad odem na Google slike i naći ću neku pozadinu, pa javim se kad nađem. I evo mene, znači našao sam ovu predivnu fotografiju. Ja ne znam, stvarno svaka čast fotograf koji je slikao ovo, ali mi smo ovdje zbog slike, znači kako bi sad napraviti logo. Ako mi sad uzmemo ovdje i stavimo samo neki tekst ili recimo slovo, evo recimo L, to će stvarno ružno izgledati pošto nije uklopljeno i tako to. Šta ćemo mi uraditi? Mi ćemo ići na filter, blur, field blur. Sad će ono kao malo, ne znam kako to kažem, kao zamagliti sliku. Ja ću ovdje staviti 25. Vi namjestite sebi kako vama odgovara, kako će vama najbolje izgledati slika. Sada ovdje učitava ovaj blur. I evo ga, učitava je blur. Sada dalje šta želim da uradim jeste da uzmem ovo T, ovdje T, to je za tekst. I sad možemo napraviti ovdje neko slovo, recimo, ne znam, ajde stavit ću, nek bude T, ne znam, za neki kanal koji ima T ili ne znam ko se zove Tihomir, recimo, pa zove svoj logo. Ovdje ću boju, mogao bih zelenu, u stvari uzet ću color picker, odabrat ću, da odaberem ovu boju, ne znam, sad ću vidjeti. Znači rekli smo T, ovo ću još smanjiti i ovdje ovo štiklirate. Sada stisnite CTRL i T i povučete ovako, to će vam pomoći kao što vidite da ovo slovo povećate i još malo, evo recimo, ovo je dovoljno. Sad ću izabrati ovo samo malo da ovo pomjerim, evo prilike ovako, lijepo izgleda, mada sam mogao još malo ovo, sad ću još malo ovo smanjiti samo da mogu, znači otipim od strelite, samo da mogu još razvući malo, eto tako. Ovo je stvarno veliko slovo, ali ovdje ne igra toliko veliku ulogu. Pozadina, više slovo T izaberite, desni klik, blending options. I ovdje idemo stroke. Vidite kako da ga ovu crnu liniju, kako ljepše slovo izgleda mnogo. Sada ćemo ovdje samo malo povećati stroke, recimo 5. I eto čak 6, dosta je. Neću preferirati 6. Evo kad sad super izgleda. Ali to nije finalni izgled. Šta još možemo ovdje uraditi jeste sljedeće. Ovdje ćemo izabrati ovo, sigurno će vama stajati ovaj lasso tool ako nikad niste koristili ovaj tool, ali samo nanesete miš na ovo, desni klik i polygonal lasso tool. Ako želite zoomirati, stisnete CTRL i plus na vašoj tastaturi, stisnete plus dok želite, ne dok možete, ja sam rekao dok možete, i naravno isto CTRL minus da odzoomiramo. Sada, šta ću ja uraditi? Ja ću još malo zoomirati, neću više. I kliknem, vidite u malu linijicu kako vučem. Kliknem i povučem liniju i opet kliknem i vučem novu liniju. I tako će stalno biti skroz dok ja ovo ne spojim s ovim.
kada spojim, vidjet ćete ovdje na ovom toolu, sad gledajte ispred ovog crnog miša malog, zoomirat ću ja to u videu, vidite kada ova nova kružić se pojavi, to znači kliknete i to će se spojiti. I sad samo kliknemo delete na našoj tastaturi. Ako vam se ovo pojavi, to sam ja zaboravio raditi, ako vam se ovo pojavi ništa ne brinite, sve je dobro, samo idemo desni klik i rasterize type. I evo, extra row. I samo kliknemo ponovo ovdje da nestane ovaj prozorić. Evo sada ću vam pokazati kako to izgleda stvarno ekstra izgleda. Ovo kao isječeno bilo ekstra izgleda. Idemo ovdje gore i gore isto možemo raditi. Evo ovdje recimo možemo, evo ovdje ću napraviti presjek recimo. Evo ovako. Delete. Jeste da je mali presjek, ali lijepo izgleda. Evo vidite. Sada možemo praviti razne presjeke šta god želimo, ali ajde ja ću ostaviti ovako da ne dužim puno tutoriala. I ovo stvarno lijepo sad izgleda, evo, ovako. Vi možete ostaviti na ovom ako vam se ovo baš sviđa, ali možemo još raditi desni klik, duplicate layer. Sad ne znam kako će to izgledati, da li će se uklopiti u ovo, vidjet ćemo. I sad ovdje na ovo copy, idemo desni klik, blending options. Idemo color overlay. Vidite sad je ovo postalo crveno. Možda se nekom svidi ovo crveno, ali ako ne želimo crvenu boju, evo recimo kliknemo ovdje, izaberemo ovu tamnu boju ovdje i ok, sad sam ja ovo jel tako sve pokvario, ali ništa ne brinite, samo sad kliknite ovaj copy koji ste napravili duplikat i samo držite lijevi klik i povučete na dole i evo, vratila se stara boja, ali zašto smo mi ovo uradili? Dok je select on copy, idete na ovaj gore tool, kliknete i samo na vašoj tastaturi sa ovim strelicama lijevo desno gore dole, samo malo pomjerite ovo. Vidite ovo, ekstra izgleda, znači daje 3D izgled. Sad vi možete ovo sebi štelovat koliko želite. Ja, evo recimo nešto ovako. Super izgleda, ekstra, znači. I eto, ja mislim da je ovo dobro, eto, onako meni se sviđa, vi možete još dodavati nešto ako želite, možete recimo, evo, dodati tekst, ovdje recimo neki tekst, znači ovdje promijeniti font na 85 recimo, ok, mi se dobar, možemo, ovo je samo za JT. Ne vidi se JT, malo ćemo ovdje samo raširiti. Evo ga. I ovaj isto tekst malo ružno izgleda, pa ćemo ići desni klik, blending options, stroke, ok. I evo ga, a mislim da je ovo ekstra, izgled je super i to bi bilo to za ovaj tutorial. I još vam samo mogu pokazati save, ako i to ne znate, radna površina. Sad ću ovdje izabrati slika za JT i ovdje Photoshop, sačuvaj. A zašto sam izabrao kao Photoshop? Je razlog zato što ako vam se ne svidi nešto ili ne bude dobro, ne sviđa mi se ovo, mogao bi dodati još nešto na ovu fotografiju da ispadne ljepše. Samo idete dvoklik i otvorit će vam kao Photoshop, samo će ovako ispasti ovo i ovdje će biti ovi layeri vaši, znači da možete editovati, ali kao Photoshop format ne možete uploadati na ove forume i JT, da zato idemo save as, isto možemo nazvati slika za JT, radna površina i ovdje samo format i piše, stisnete tu, idete na JPEG, sačuvaj, ja to već imam.
ne znam otkud. Uglavnom quality 12 i maksimum. Znači quality da bude na maksimalnom nivou kvaliteta slike i stisnemo OK. I ovdje je dole pisalo saving, možete vratiti video ako niste vidjeli. I evo ga. Sada otvorimo i to je to. Ekstra izgleda. Znači, hvala vam na gledanju, ostavite neki vid podrške i vidimo se u sljedećem videu.